hvala lijepo. Ja neću dugo, ali proći ću sve tri teme jako kratko. Prvo, Milorad Pupovac, predsjednik Odbora za ljudska prava. Ja ga, evo, s ove govornice preko medija pozivam da kaže jedan odgovor koji on vjerojatno zna, a to je gdje je dr. Šreter. Prvo i osnovno, čovjeku se gubi trag 91. u 8. mjesecu, do dana današnjega jedna košica nije pronađena. Drugo, evo, gospodinu, ako bude izabran, evo mu lokacija između Petrovaca i Negoslavaca gdje njegova stranačka kolegica stanuje, otkopava se masovna grobnica, našli su tri potkoljenice, dvije lubanje i tako kostiju pa sastavljaju. Evo ga, čovjeku koji se bavi ljudskim pravima, mislim da bi trebao otići na takve lokacije i biti tamo i nadgledati to, ako se bavi ljudskim pravima, i dati odgovor na pitanje zašto je neko šuti 34 godine i nije to rekao, da mi svoje branitelje nakon 34 godine slučajno pronalazimo kad neki poljoprivrednik ore njivu gdje su ih zakopali. Što se tiče četničkih spomenika, na desetine ih je u Republici Hrvatskoj. Recite mi u kojoj državi to na svijetu postoji. Da točno piše na spomenicima poginuo za srpsku zemlju, sahranjen na srpskoj zemlji. Takvi spomenici se nalaze na Lipovači, to vam je selo pored Vukovara, nalaze se na Banovini, nalaze se na Borovu, u Borovu selu, gdje je taj notorni zločinac Šoškočanin javno na televiziji Novi Sad rekao da je ubio 6 legalnih policajaca 2.5.1991. godine u Borovu selu. Taj snimak postoji. Mi tražimo ono što zapravo nikad nije ni trebalo biti u Republici Hrvatskoj. Nikad nijedna vlast to nije trebala dozvoliti da tako što uopće postoji u Republici Hrvatskoj. I treća stvar, za muzej komunističkih zločina, naslušali smo se laži u 45 godina Jugoslavije, od 1,5 milijuna ubijenih u Jasenovcu, pa se smanjivalo, pa se povećavalo kako im bi htjelo. Mislim da je došlo vrijeme da imamo i muzej komunističkih zločina. Prije 4 mjeseca otkopano je tu u blizini Zagreba, u Brdovcu, 202 kostura. Njemačka država je radila iskapanje, meni se javio čovjek koji tamo stanuje. Oni su pronašli tamo 5 svojih vojnika i dostojanstveno ih sahranili na njemačkom groblju na Mirogoju, gdje je 198 drugih posmrtnih ostataka. Zašto ti ljudi ne bi imali pravo na dostojanstven grob kao i svako drugi? To je temeljno pravo, da imate pravo na grob. Koju god vojci pripadali, kome god radili, ali tako i za ove grobove, što sam spomenuo, četničke, niko nema problem da grob bude kao i svaki drugi. Ali imamo problem ako na tom grobu piše da je poginuo za srpsku stvar na srpskoj zemlji i da je sahranjen na srpskoj zemlji. To imamo problem. Evo, hvala lijepo. Evo, gospodin Josić.